Groove predstavljaju spot za pjesmu Murano. U vrtu Croatia Recordsa održana promocija Neline melodrame. Boris Novković ostvario najviši novi ulaz na HR Top 40 listu. Premijera spota za pjesmu U oblacima. Izvodi Volžana. Yeah. Yeah. Ova pisma je za ljubav. Štetan neka za pokazat trejaš, al stvarno neaš muda. Rima je mudra, kad problem je basa. Laka je traka, disvan soli baklja. Istina je takva, da ljubav me je takla. Kad vidi ja sam tebe, baby, koljena od stakla. Pao sam na tlo, ne bi virovala. Laž je uvijek slatka, ali istina je slađa. Stoga mi je draža, stoga tu je stavljan. Da znaš da si važna, bitna mi i snažna. Volim što te volim, volim što postojim. Dozvolim i molim te da sjednemo u kombi i vozimo se gradom, planinama i šumama. Idemo do Azije, mjeseca i urana. Trito iz Dalmacije, rolinko na gumama. Staklene oči, vraćamo se iz Murana. Kad bi mogla meni dati ljubav, baby, ti bi uvijek znala tko si ti. I da na kraju svijeta završimo negdje, mi za ljubav bi se borili. Kad bi mogla meni dati ljubav, baby, znala tko si ti. I da na kraju svijeta završimo negdje, mi za ljubav bi se borili. Znam da misliš da sam lazy, ali ovaj svijet u zadnje vrijeme jako crazy. Baby, povuci moj vibe i lezi. Znam da nismo u vezi, prljavo ti pleža ko Patrick Swayze. Zbog tebe postao sam basic, ne treba mi steak, može poklano i sandwich. I nešto ću ti reć, ovo više nije friendship. Igramo se igrica, al nije PlayStation. Završimo negdje, mi za ljubav bi se borili. Kad bi mogla meni dati ljubav, baby, ti bi uvijek znala tko si ti. I da na kraju svijeta završimo negdje, mi za ljubav bi se borili. Krajem lipnja objavljena je Melodrama, studijski prvijenac Nele, jedna od predstavnica nove hrvatske pop scene. Novi studijski album u krugu najbližih prijatelja, obitelji i suradnika predstavila je koncertnom promocijom u vrtu Croatia Recordsa, diskografske kuće u čijem je nakladništvu i objavljen album. Predivno je, jako sam sretna, ja to sve gledam na neki način. Ok, ovo je jedan uspjeh, ovo je prvi album. Moja glava je unaprijed već, ja sam već na drugom albumu, ja već planiram drugu promociju albuma i sve. Ali mi je jako drago da je ovaj jedan period gotov, odnosno da smo to završili, da imam stvarno evo, album u rukama, da se mogu s tim pohvaliti. Jako sam sretna zbog toga, sve je predivno ispalo i mislim da je sve baš bilo kako je trebalo biti. Ona ima tu jednu veliku kreativku koja čuči unutar nje, evo, koju je prvi put pustila van tek nakon nekog, ne znam kojeg, četvrtog, petog singla, kad smo skupa napravili u Zagrebu Spašeni, a nakon tog zapravo najveći triumf, odnosno najbolja pjesma po meni na ovom cijelom albumu je upravo ova po kojoj album dobio ime, Melodrama. Sretna sam radi nje i bilo koga ko je korak bliže svojim ciljevima i ko ostvaruje svoje snove. Mislim da je prvi album sigurno jedna stavka, posebna stavka koju želi svaki izvođač, pjevač, umjetnik. Nela je od početka karijere objavila velik broj singlova koji su osvajali radijske i televizijske postaje, a na njezinom aktualnom studijskom albumu uz njih možemo pronaći i još nikad predstavljene pjesme. Problem, obradu pjesme Moja posljednja i prva ljubavi u suradnji s Vortex Stringsima, te remix pjesme Neke ljubavi. Nedavno sam imala nastup u Istri, u Buzetu. I tamo su bile djevojčice ono, od 9 do negdje 13 godina, koje su sve čekale samo moju pjesmu Melodrama. I ja sam ih vidjela da one toliko zgušno pjevaju, da sam ih pozvala na pozornicu. I one su sa mnom od početka do kraja cijelu pjesmu pjevale. Znaju na pamet sve trenutke
ono, na koji način se naglase riječi i tako dalje. Tako da moram priznati da, mislim, osim djece, i primijetila sam i da ljudi stvarno reagiraju i da im je drago. Mislim da je na ovom albumu napravila, zapravo pokazala različite svoje talente, gdje ju može odvesti glazba danas sutra, od plesa, od balada, od kantautorstva, tako da bravo Nela za melodramu. Pa mislim da postoji jedan veliki prostor za izvođače poput Nele. Svakako je to želimo. Da, želimo je veliki uspjeh, mislim da postoji veliki prostor za ovo što ona radi i svakako je želimo što više lijepih pjesama, što više hitova i što više uspjeha koncerata. Žive svirke. Kvalitetan glas, taj njezin izričaj je poseban, osmijeh kao osoba, jako sam sretna jer je ona dio moga srca. Nelina melodrama donosi mješavinu klasičnog pop zvuka, ali i onog modernog prožetog elektronskom glazbom. Realizirala ga je uz niz sjajnih tekstopisaca, skladatelja i producenata. Uz daljnju promociju albuma Nela već priprema pjesme za svoju sljedeću studijsku avanturu. Planiram u kraćem roku izbaciti nego ovih 4 godine gdje sam samo single po single. Planiram imati puno novih pjesama na albumu kad izađe. Ja imam u planu na idućem albumu imati barem 2 dueta. Šta ćeš sam na albumu? Ne moraš na svaku pjesmu, ok, ja sam s Markom tu jednu otpjevala, ali mislim da bi trebalo općenito u albumima biti malo više dueta. Tako da očekujte barem dva. Evo. Jedan od njih ja želim napraviti sa Ivom Gortan. To je jedna od vokala koju ja jako, jako cijenim. I eto, to je sve što mogu odati za sad. Jedino što mogu reći je da ostane takva kakva je i da slijedi svoje snove i eto, da pusti kreativu da djeluje. HR Top 40 lista najemitiranijih hitova broji čak 9 novih ulaza, a najviši je ostvario Boris Novković, čija se pjesma Ljeto je nalazi na visokom 4. mjestu liste. Pjesma Ljeto je 5. singl s Borisovog nadolazećeg novog studijskog albuma. Ima tu i retro momenata, i glazbenih retro momenata, ima nekih pjesma koji zvuče malo, jedna pjesma zvuče na Elvisa, ako je... Baš, moram priznati da se baš zabavljao dok sam radio taj album. Uz Ljeto je, Boris je do sada otkrio još singlova koji će se naći na njegovom novom studijskom albumu. Pun mjesec, Ti i ja, Gori ulica, Dinamit i Moj grad bez ljudi. Novi ulaz pripao je i Luki Basiju i Ivani Kovač s pjesmom Danas, koji su uživo izveli na 61. Splitskom festivalu. Sad će se ona meni pridružiti na svim koncertima, pa ćemo tamo zajedno pivati i onda ćemo naravno snimiti još jednu pjesmu. Kaži da sad. Da. Da. Na listi se prvi puta našla i nova pjesma Mije, Neki novi ljudi, koju je također predstavila na ovogodišnjem Splitskom festivalu. To je evo jedna sasvim nova pjesma nakon dugo vremena koju sa mnom potpisuje moj autorski tim, Vjekoslav Dimter i Damir Bačić, aranžman je radio Ante Gelo i jedna onako mediteranska balada, pa mislim da je baš dobra za prokurative. Nove ulaze ostvarili su i Domenika s pjesmom A meni vruće, Nika Turković s pjesmom Pusti, Vinko Čemeraš i Talvi Tuli featuring Petra Perišić sa singlom Izgubiti neću dah, Neno Belan s pjesmom Zvijezde, te Dražen Zečić s pjesmom Ako život opet priliku mi da, s kojom je osvojio 2. nagradu publike Splitskog festivala. A šta ću reći, gledajte, što vam publika da, prihvatite i zahvalite se. Od srca se zahvaljujem publici. Što reći? Sve što imam u životu zahvaljujem publici, oni su mi dali. Tako i ove nagrade, prihvaćam ih i zahvaljujem se njima. Na 1. mjestu HR Top 40 liste najemitiranijih hitova nalazi se Nina Badrić i pjesma Ja još uvijek imam istu želju. Slijede ju Matija Cvek i Marko Kutlić s pjesmom Zaplesala je s ljetom, dok je 3. mjesto pripalo Džiboniju i pjesmi Kiša, Zinab. Drago što te ponovo vidim, već dugo nisam patila za tvojim dobrim, tužnim očima koje su dugo gledale druge ljude, izbivanja daleko od mene, predaleko od mene, sve te sile godine, tolike
godine prohujale. I ostani sa pet minuta pokraj mene, jer ja dišem pored tebe kao cvijet koji poslije kiše još više miriše. I nemoj samo reći da nemaš vremena, sad kad sam ponovo s tobom u oblacima. Oblacima, sad sam s tobom u oblacima. Oblacima, s tobom u oblacima. I prije nego što postane prošlost ovaj kratki doživljaj, želim još samo, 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 samo jedan tvoj čvrsti zagrljaj. I onda mogu dalje kroz dan sanjati svoj san na jednom oblaku, na plavome nebu. Oblacima, sad sam s tobom u oblacima. Oblacima, s tobom u oblacima. Oblacima, sad sam s tobom u oblacima. Oblacima, s tobom u oblacima. Oblacima, sad sam s tobom u oblacima. Oblacima, s tobom u oblacima.